patriotski potez uz sve moje simpatije prema Izraelu koje su nažalost izgubili u roku od 15 minuta nakon onih masakra i grozota koje su učinili Hamasovci koje niko na, istu, na Bliskom istoku ne voli, nijedna vlast ne voli Hamas. Izgleda da ih nažalost voli narod, je dio naroda. Nema drugim zastavama mjesto u Hrvatskoj, osim strogo reguliranih situacija, kao što je recimo ova unutra gdje je zastava nacionalne manjine, ili, ne znam, NATO zastava i zastava Europske unije, koji su se polako počele već stavljati na istu ravan kao hrvatska zastava, ja ću u svom uredu spustiti zastavu Unije i NATO, a malo, ne na pola pola. Čisto da se vidi da je hrvatska zastava iznad tih zastava, jer je to više, to je zastava višeg reda. Ovo su nekakve asocijacije koje su sad tu i u odnosu na Hrvatsku nisu vječne. Za Hrvatsku želimo vjerovati da je vječna. Dakle, hrvatska zastava i NATO zastava, to nije isto. Hrvatska zastava i zastava Europske unije, zastava sljedeća. U ovoj zemlji, dakle, se zna kako se zastavama raspolaže, a to je bila ovoga reakcija ministra za koju mislim da je, kad gledamo kontekst cijele priče, idiotska. Nisam slučajno odabrao to reći. Jer idiotizam ima više konotacija, ima više refleksija. To ne radiš, naprosto. Ja sam osudio ubojstva, izrazio čak i gađenje i gnušanje, međutim pravo na samoobranu koje Izrael apsolutno ima, ne uključuje pravo na osvetu i masakr civila. Je li to jasno? I da si mi brat, tretirat ću te po tem kriteriju.